Imala sam ja tu fazu. Opa, to je bilo prije, sam... prijemnog. prije prijemnog. Prije prijemnog? to je bilo jako, da, jako Kako stresno. Kako si tad sve te, jer tad... Ta, Kritično. Tad to, je gorilo sa je period... pop i sa... Kritično. Baš je bilo, mislim, taj prijemni je sam po sebi stres stresova... Taj period ne bi Pričana. ponovila nikad. Nikad. Ja sam to ljudima rekao. Da nisam nikad. upao iz prve na akademiju, nikad više ne bi išao na primjer. Nikad ne bi nikad. to ponovila. Taj osjećaj, ja ne znam, ja, nikad mi se takav osjećaj, stvarno imam tremu, tremaru sam kao i ti. Mm -hmm. I imam problema s tim uh, izvođenjem klasične glazbe, znači uh, nastup s klavirom, ne, ja, ja ne znam šta uđe u mene, ja, ono, katastrofa. Perfekcionisti smo oboje, to, to je nenormalno. to je... Ja ne znam, evo, i stalno pričam o toj tremi i tražim objašnjenje, znaš, ali nema, ne, <laughs> kad te ulovi, teško. Znaš, to je meni fascinantno jer si ti puno, puno si ti dublje u toj klasici od mene i puno da. si ti posvećenija svom instrumentu u klasičnom izražaju nego što sam ja svojem. I znači ako ti sad meni pričaš, ne ti, ja, ja sam to istražio sto, sto godina, jednostavno sam došao do zaključka da ja radi te svoje paralizirajuće treme kad sviram klasiku, da ja jednostavno ne mogu svirati klasiku jer to nema smisla nikakvu. I onaj trenutak kad sam ucivirao svoj diponski koncert, kad sam zadnji ton, da ja, ti ne mogu, ja ti ne mogu pisati to olakšanje, A... nakon no, meni je čovjek. doslovno završila agonija znači toga. I ono to, je to je Znam, frustrirajući ja smo se moment, čuli smo, čuli se, smo taj se, pričali period. smo, da. Da. I, i znaš da možeš, znaš da, znaš da to znaš, znaš da si dobar u tome, u, iza zatvorenih vrata kad da ne sluša znaš da, koliko možeš, to je najgore to je, najgore, to je to. najgore ja to nikad nisam uspio pokazati to je ti, ja, ja vjerujem da ti jesi uspivala je, ali ja nikad mi se, nisam uspio pokazati šta ja mogu desilo mi se to ali to, uh, ja ne znam šta nešto sve se to nešto mora posložiti da da da, da, da odsviram onako kako sam ja profesoru na primjer sama na sat satovacerala ali uh, teško i to me frustrira jer znam koliko mogu uh -huh. A mislim da se svi nalazimo u, Sistim, u tim, ja stvarno ne znam ko može, mislim svi imamo tremu definitivno, sad svakom se drugačije to manifestira, manifestira ali bude ti žao, ono, je, je, jučer sam odsvirala ono, na zadnjem prosiranju top, top, top i danas mi se desilo ono, glupost. Čisto je to, ti se ruka, teško ti je to kontrolirat, od, naš sve je vuče jedno drugo, ok, nakon šta sviraš program 45 minuta, ok, nakon 10 minuta se ti smiriš, ali te pratite to, znaš, on, prvih 10 minuta si već ušao, nije dobar start, znaš kako kažem. Zna. Na prvi 10 tako... minuta je udarno. Ja sam primijetio, ne znam da li ti, ja sam primijetio da uvijek kad sviram neke fitstake da mi je najgore. Užas! Što sam duže izložen, ok, znači sad sam došao, sad je to, to, je taj moment. Ja sam sad na bini, sad udaraj ti se si, poruže koji <gledan> imate. Te me. Upravo to, 10 minuta, ako 10 <gledan> minuta preživiš, onda to nekako prođe. Istvira. Ali ja sam najgore svirao uvijek jedna točka četiri minute. To, Užas. To je, to je, znači, znači to, to da. je ja ne mislim, ne neko, se do kraja. Ničemo, nije, pa. ni, ni, ni počelo ne. zapravo. Da. Razumiješ? To mi je, to mi je, to mi je, ajme, to mi je bilo najgore. U. Ne znam, baš, mislim da bi trebali više uh, raditi na tim tremama. Mislim da se snaš... Uh, bah, ne, nekako mi je žao, uh, ja se stvarno ono borim s tim, radim uh, na tome. evo išla sam na, upisala sam kolegi muzikoterapije, upravo mm -hmm. iz toga jer sam htjela pitat, ono, Profesion. Može, li se. molim vas ono. Teško je, znaš kad te ulovi to, pogotovo neko koji je po prirodi ono, da. znaš sam kakva sam ja. Znam. Ono u, u, svem, sam baš sličan, mi da, ja. jako mi je stalo. Želim da to, već kad sam se dala, uložila u trudu, to želim da ispadne to kako treba, jer ono toko si da u ostalom tim se baviš, znaš, ono. Ali ok, kažem, uh, najmanju tremu sam osjećala na faksu kad sam svirala koncert Šostaković sa profesorom, on mi je bio pradnja mm -hmm. klavirska. Supo je imaš, naši, imaš backing lika koji je upravo tu. Uživala. To je za tebe. Je za tebe da. Uživala. Da. Jednostavno kad si s nekim tamo sasvim drugi feeling. Prvo znam da je on i oni u sosu, Mislim da, skupa, da, da, sviram, ovisimo svirat. jedan o tako drugom. Je. Super mi je u komorno isto, znaš, imam tako da se osjećam ugodnije s nekim jer yes, naš skupa smo u tome, drugačije drugačiji je feeling, neko je tu iza tebe, neko je uz tebe i to, ako kad si sam, stvarno si prepušten udarcima vjetra, ono, ono, yes. ono mo mogu ti šta hoće. a je, istina. <laughs> ono, a stvarno je malo potrebno da te trema, jako je to delikatno, stvarno, znaš, a svi misle na van, moja faca je ono, skulirana, čil kao što si imala tremu. Pa to a ja a, isto iznutra Isto da, je zato što ja imam taj dobar stage koji ti, stage da. presence, dođeš, znaš, da smiješ se, kaha, kaha, sjednem i ono, ajde sad, sad, će to proći, upravo to, ti, to, da. ti to ne pokazuješ, ali ja sam nakon nekog vremena očajanja to, znači kad je to krenulo, ja sam imam 23-4 godine i profa me moja, gura me cijelo vrijeme, svire, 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 kad ti vidiš nakon 2-3 godina to ne ide, da. ja sam počeo onda i kolutati očima, znači dolazim na, ono, ne želim biti tamo uopće, na neka što, kome tu poslao? Ne, ozbiljno, ja ti na ne kažem, to je, Kužim tako, to je te. tako bilo kod mene, kome tu poslao? zašto ja sad trebam biti ovdje, mene uopće ovo ne veseli, ja sam koji ti vrlo, ja sam timski igrač, stavi me, ja ono što radim zadnjih 20 godina što sviram te tezge, gaže, svadbe i to, tu da, da mi daš saksofon da sviram, nemam tremu, jer sam ja unutra nekog kolektiva. Da. Ja, ok, mogu ja isplivat, van da ću se vratiti, ja jesam timski igrač, apropo te košarke i svega, ja nikad ne bi vjerojatno uspio da. u nekom borilačkom sportu, ili nekom individualnom tenisu, ne, ne bi to bilo dobro, jer mene vjerojatno mozak, mozak bi me pojao. Tako da, ali ono? vidiš, uh, sorry. Ne, vidiš ne, ne ništa, sorry, jedan, to, jedan, to, jedan, to, to. Samo Ovaj, uh, dok je na pije, pjevanju, kad je u, u pitanje pjevanje, u pitanju pjevanje, vidiš, ono, <laughs> u ti, u čim o tremi, o tremi pričamo gotovo. Ovaj, sasvim drugi feeling. I to mi nepojmljivo. Ajde S mi reci god... to. to, sam htio kasnije da pričamo o tome, da. jer znam vidio, to te neko već pitao, ali mislim da nisi dovoljno ušla u dubinu toga. Ja bih htio baš da, da, probamo to, jer ja, ja ti točno mogu obrazložit kakva je trema kad sviram klasiku, kakva je trema kad uh, sviram tamburu, kakva je tema kad pjevam sprovode, kakva je trema kad uh, trebam sad pričati s tobom. Imam, to su, to su potpuno različiti slojevi treme koje ja osjećam, a to zanima me. Je, je, uh, na šta, uh, drma me pogotovo kad su neke, ne znam, uh, kad pjevam, evo, sasvim, nekad ni, ni ne osjećam tremu, osjećam uzbuđenje, to je jedno. Uh -huh. Kod kalavira osjećam tremu, Ekša trema? Znači <laughs> to ono, ono što je što je ometajući faktor. Ometajući faktor. Uh, u pjevanju, ok, uh, nisam nikad išla nespremna na neki nastup, tako da to nisam doživjela. Uh, čak jednom, kažem, zaboravila sam tekst, nije me uopće to da me nešto sad počelo, ok, ono, who cares, znači, nekako je spontanije. Rekla bi da je više taj svijet uh, moj pjevanja spontaniji od klasike. Jer uvijek kad, ono, Sjednaš za klavir, slušaj, znači, znaš sam, sklizne ti prst, već si uh, kontrola, gubiš kontrolu, uh, ili ćeš, možeš se izvući, ne moraš se izvući, jako je to drugačije.